Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji Laudato televizije, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Čujte i počujte. Naš današnji gost predsjednik je udruge EHO. EHO je udruga mladih koja brine o vašem odnosu sa crkvom, ali i sa Bogom, isto tako prema bližnjima, pa je stoga došla predstaviti i jedan hvalevrijedan projekt koji će se održati ovoga ponedjeljka, 7. siječnja u Zagrebu. S nama je danas predsjednik udruge Marko Matijašević. Dobro nam došli. Hvala. Marko, za početak, iako ste već bili gosti na našoj televiziji, objasnite našim gledateljima što je to EHO. Udruga EHO je udruga mladih katolika, mladih ljudi koji žele širiti kršćanske vrednote tamo gdje oni jesu, to jest u društvu gdje oni jesu, gdje rade, gdje studiraju i svemu tome. Mladi zapravo i rade kod vas, ali i izlaze mladima u susret, ali i onima koji nisu mladi. Pa da, ideja je da oni, da dovedemo mlade do nas, to jest na programe neke koje nudimo i kako bi preko njih educirali druge. Da mladi sa onim znanjem koje imaju ili ono što mogu prenijeti na druge, da prenose i da se jednostavno to širi kao EHO. Kako je došao poticaj za osnivanje takve udruge? Poticaj je došao preko knjige Tobija. Kada Tobit podučava svoga sina Tobiju, kada je mislio da će umreti i podučava ga 5 stvari koje želi da zapamti i kako da se odnosi, govorim o odnosu prema majci, budući da će ostati jedini koji će paziti za nju, odnos prema Bogu, prema novcu, prema radnicima i prema traženju partnerice, prema znači, partnerski odnos. Je li upravo po tome nastalo i ovih koliko programa imate u zapravo svoj djelatnosti? Pa da, kroz to smo onda i razvijali programe. Jer smatramo da su to neke stvari s kojima se susrećemo svakodnevno. A gdje rijetko kad imamo priliku učiti ili raditi na tome. I onda su to bili kao neki temeljni programi na čijoj ideji, to jest na čemu je nastala cijela udruga i programe koje smo pokrenuli. Iza sebe već imate dosta programa održanih i polaznika dosta koji su prošli kroz vaše programe. Pa imamo više od 300 polaznika smo imali kroz ove 2 godine. I imali smo školu govorništva koja je prošla nekoliko grupa, teče o liderstvu. Ovo je sad druga grupa, Zakej o financijama. Imali smo grupe za partnerske odnose, imali smo rad s krizmanicima i mislim da je to otprilike to. Program koji će sada slijediti 7. siječnja je program Zakej. Da, Zakej se zove Zakej zato što govori o financijama i ideja je da budemo slobodni što se tiče financija, duhovno slobodni od toga, neke navezanosti i mislim da Zakej u Bibliji je pokazao financijsku slobodu. Kad je poznao Isusa, polovicu svog imanja je dao siromasima, iako to je ono i financijska sloboda, ne znam što je. Tako da uvijek kroz ime vežemo cijelu priču oko programa i zašto se tako zove, da možemo lakše prenijeti priču i ono što radimo. I jednostavno želimo kroz taj program prenijeti neki biblijski način razmišljanja i gledanja na financije. I mislim da rijetko tome učimo, a već od prvog razreda osnovne škole se susrećemo sa financijama. Dobivamo džeparac za gablec u školi i praktički kroz osnovnu srednju školu nitko nam nikad nije pokazao na koji način upravljati financijama. Neki imaju sreću da su dobili dobar primjer u obitelji, neki nisu dobili dobar primjer u obitelji i onda se snalazimo ili se opećemo pa onda nešto naučimo ili se sami educiramo ili nešto tako. Ali smatram da je jako važno, pogotovo u crkvi, govoriti na koji način ispravno postupati prema novcu. Jer Isus često govori o novcu. U Bibliji imamo puno citata koje govori odnosu prema materijalnom i novcu. A nekako to zaobilazimo jer mislimo kao da je novac nečist ili grešan ili sam po sebi nije. Sam po sebi može biti jako koristan. Ali naš odnos prema njemu ili zarobljenost njime je ono što nas može učiniti lošim. Je li novac nekako tabu tema u crkvi ili među mladima? Kako je ovako vaša povratna informacija? Pa mislim da je dosta.
ljudi su povrijeđeni što se tiče novca, povrijeđeni su zbog toga što svugdje traže od njih da daju novac da za nešto, plaćaju previše, nemaju dovoljno. I onda mislim da se bojimo pričati o tome, bojimo se govoriti, ali ako ne govorimo o tome, ne činimo uslugu zato što ne govorimo, ali jednostavno ne govorimo o dobrim stvarima. Ako i govorimo o tome, ne činimo to zato zbog neke koristi. Ne mora biti naša korist u tome, koristi onih koji slušaju o tome. Kada, jer ako neko je nešto naučio dobro, kako upravljati novcem, kako biti blagoslovljen, i blagoslov ne znači nužno imati ili nemati, nego jednostavno biti blagoslovljen, koliko to može platiti, koliko mu to vrijedi ako se spasio svoj život zato što je upravljao dobro. Jer mislim da prva stvar koju trebamo naučiti u svemu tome je da shvatimo da smo upravitelji. Da nam je Bog dao da upravljamo i da će jedan dan tražiti račun od nas za ono što smo i kako smo upravljali time, tako i novcem. I mislim da važno je da naučimo šta Biblija kaže o tome, šta Bog misli o tome i na koji način On želi da mi upravljamo s onime što nam je dano. Imam osjećaj da se mnogi, pogotovo mladi ljudi, boje novca, jer kaže ono u Bibliji, svi nekako se za taj citat drže da će lakše bogataš proći kroz uši igle. Da će deva. Da, deva lakše proći kroz uši igle nego bogataš u kraljestvo nebesko. I nekako kao da svi gledaju novac kao neku otegotnu okolnost za stići u raj. Pa mislim da nije. Pa, a s druge strane svega trebamo, što je činjenica. Pa da je, da. Mislim da prispodoba o talentima, recimo. Mm-hmm. Mi često nju uzimamo kao prispodoba o talentima, sposobnostima, ali talent je bio mjerna jedinica za novac. I ako gledamo tu prispodobu kao nečemu što je svatko dobio određeni novac s kojim je da, kojim je da upravlja, to znači da Isus pokazuje da nije važno koliko je ko dobio, nego šta si napravio s onime što si dobio. Ali isto tako, u prispodobi sa onim lošim upraviteljem, kada ga pohvali, kada je prevario svog gospodara. Isto tako Isus kaže da su mudri djeca ovoga svijeta, a djeca svjetlosti s onime što rade, i da bi trebali nešto naučiti od njih. Mislim da od bilo čega, od bilo koga možemo bilo šta naučiti, samo ako smo otvoreni to pretvorimo u dobro. Jer ono što nam je dano, recimo, na primjer, Josip Egipatski, prva stvar, da, rekao bih da moramo naučiti biti dobri upravitelji, druga stvar, ono što imamo nije dano samo za nas. Tako ni novac, niti bilo koja sposobnost, talenat, dar ili nešto što, ili znanje koje imamo nije samo za nas. Josip Egipatski, kada je postao drugi čovjek u Egiptu, nije postao drugi čovjek u Egiptu zbog sebe. On je Boga doveo do te pozicije kako bi spasio Izrael, kako bi spasio narod, a kako bi tad spasio mnoge koje bi vjerojatno umrli od gladi u onim gladnim godinama. Tako da mislim da sve ono što imamo nije samo za nas. I trebali bismo znati to upotrijebiti za dobro drugih i za dobro, opće dobro. Ovo sve što govorite meni već zvuči primamljivo da bi došla, pa evo možemo reći našim gledateljima gdje mogu doći čuti više o Zakeju, odnosno o upravljanju novcem i kada. Počinje sad grupa 7.1. od 18.30 do 20 sati. Ako se prijavi dovoljno broj ljudi, počet će i grupa od 20.30 do 22 sata. Sljedeća 4 ponedjeljka će se održavati i počet ćemo s novim grupama i prijavama vjerojatno i za drugi mjesec, tako da mogu doći tada. Mogu se prijaviti na našoj Facebook stranici Eho Projekt ili na mail adresu zakej@ehoprojekt.com. I adresa gdje se održava je Šeno i na 20, naš prostor u druge Eho i Doma molitve Zagreb. Znači 4 tjedna uzastopno po sat i pol. A tko je sve pozvan, odnosno koja dobna skupina je ovdje zahvaćena? Pa nema nekakvog ograničenja. Imali smo studente na prošlim grupama, imali smo penzionere. Tako da je širok spektar ljudi koji dolazi. Zanimljivo što su se te dvije grupe raspodijelile. Tu su bili dosta miješani i stariji. Ovdje su bili svi mladi, tako da različite su skupine ljudi i svi su pozvani. Kogo želi na ispravan način početi upravljati novcem, imati ispravan stav i biti slobodan što se toga tiče. I mislim da nikad nije kasno, tako da su pozvani sigurno, svi. Sigurno, sigurno. Još bih htjela samo reći, vjerujem da vidite već i neke plodove svoga rada i dobivate nekakve povratne informacije od svojih polaznika. Što je ono što Eho Projekt kroz ove programe dobiva za uzrat, možemo to tako reći, kao blagoslova?
Pa da, javljaju se sa pozitivnim komentarima i sa onime čime su prošli. Su mnogi i kroz različite programe se razvili u onim područjima na koji su radili što se tiče molitve, što se tiče partnerskih odnosa. Imali smo dosta zaručničkih parova na tome. Što se tiče javnog nastupa, škole govorništva, na tome smo isto radili jer nije samo važno što pričamo, nego kako to govorimo. A i kroz ove financije i liderstvo su svi rekli da su promijenila im se slika o tome. Svi su mislili nešto drugo prije nego što su čuli što je zapravo je ispravno upravljanje novcem ili ispravno liderstvo, ispravno vodstvo. Uh-huh. A za vas što je značilo kao voditelja? Pa to je značilo moju osobnu izgradnju jer kroz to vidim različite priče, čujem različite strane, širi se moja slika znanja i onoga načina koje mogu shvatiti druge ljude i bolje razumjeti zapravo, biti bolji kršćanin prema drugima, ne osuđivati i stvarno poznati ljude tamo gdje oni trenutno jesu i pomoći možda izaći iz toga s onime što imamo. Još jedna stvar koja jako krasi, evo, baš konkretno ovaj vaš program, je baš pitanje novca. Jer obično kad nam neko hoće nešto dati, neko znanje, traži za uzvrat ovoga novac i to obično budu veliki iznosi i velike svote. Kod vas je to nekako sve u onom kršćanskom duhu ostaje, pa tako i za ovaj tečaj nema neke određene velike cijene koja se mora dati da bi se tečaj uopće prohađao, odnosno program. Da. Prvo smatramo da je svaki radnik dostojan svoje plaće, to svakako. Ali kroz ovaj program želimo prvo dati znanje ljudima i da na temelju toga oni odluče koliko žele dati. Tako da je dobrovoljan prilog, kotizacije nema, nego je dobrovoljan prilog na kraju tečaja. Svima je otvoreno da dođu. Ako i ne mogu dati, svejedno je slobodno doći i nešto čuti jer želimo širiti evanđelje, želimo to prenijeti na druge. Ali vjerujemo da kroz taj način ljudi nauče cijeniti ono što daju, shvate zašto davati, ali shvate cijeniti tuđi rad. Jer svako od nas želi da se naš rad cijeni. Tako je, tako. I talenti i znanje, sve koje dijelimo sa drugima i od toga zapravo i živimo. Da. I evo za kraj možete još pozvati naše gledatelje još jednom, sažeti sve što smo govorili možda u nekoliko rečenica i uputiti svoj poziv budućim polaznicima programa. Pa evo, pozivam još jedan puta sve da dođu na program, da se educiraju, da čuju nešto novo, da otkriju nešto novo, da vide na koji način Bog gleda financije i na koji način nas želi blagosloviti i da mi budemo zadovoljni u onome gdje jesmo. Ili čak i ako trenutno smo zarobljeni ili smo u dugovima ili ne znamo kako ispravno gledati na to, da naučimo izaći iz toga. I radujem se vašim dolaskom. Marko, hvala vam što ste bili naš današnji gost. Hvala vam. Hvala i vama, dragi naši gledatelji, što ste ovih 15 minuta bili s nama. Nadam se da se vidimo 7.1. na programu Zakej, udruge Eho koja s vama želi podijeliti svoje znanje i talente o upravljanju novcem. Još jednom hvala što ste bili s nama. Božji blagoslov.